Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Braćo i sestre, zbog činjenice da su mali narodi, kao što je naš hrvatski narod, često bili napadani kroz povijest, morali su se poslužiti potrebnom silom kako bi se obranili od svojih napadača. To je naš hrvatski narod učinio znajući da nauk Katoličke crkve uči da svaki čovjek ima pravo braniti svoj život protiv nepravednog aktualnog napadača. I ozbiljno shvaćajući ove Isusove riječi, nitko nema veće ljubavi od ove, položiti vlastiti život za svoje prijatelje. Dobri kršćanski branitelji su hrabro branili svoj narod. Ali što se tiče nauka crkve, braćo i sestre, to nije sve. Isus nas potiče da opraštamo. Praštajte i oprostit će vam se. Isus nas upozorava da nikada ne podlegnemo naravnoj sklonosti za mržnjom, osvetom i izravnavanjem računa. Ovako nam zapovijeda: ljubite svoje neprijatelje, dobro činite svojim mrziteljima. Isus nas potiče da opraštamo onima koji nam nanose zlo i da ne uzvraćamo nasiljem na nasilje. Samo tako možemo biti iskreni sinovi Svevišnjega, jer je on dobrosti prema nezahvalnicima i prema opakima. Braćo i sestre, itekako bi ovaj suvremeni svijet u kojemu opet traju mnogi, čak i posvjetski mir, opasni ratni sukobi, mogao imati najveću korist od ove Isusove zapovjedi ljubavi. Nažalost, upravo zbog mnogih ratova i užasnih tragedija, vođe, domaći i strani, uspijevaju i dalje manipulirati narodima, uspješno ih huškaju da ratuju, jer su ljudi često ranjeni od posljedica teških događaja iz prošlosti. Preko medija političari svoj narod uspješno obmanjuju, prisiljavajući ljude da žive samo u nekoj zloj prošlosti, ne želeći da se konačno oslobodimo, da se konačno okrenemo jednoj boljoj zajedničkoj budućnosti. Prisiljavaju nas da se stalno bavimo negativnim događajima iz prošlosti i time slabimo svoju volju za praštanjem i opiranjem zlomu. Naime, kad nam drugi učine zlo, onda mi nastojimo uzvratiti istom ili gorom mjerom. Umjesto tražimo razlog za opraštanje, kako ne bismo bili isti kao i oni koji nama čine zlo, mi opravdavamo svoje zlo
osvetničko djelovanje, jer su oni nama nekada prije učinili neko zlo. Braćo i sestre, upravo to je ono oko za oko, zub za zub, protiv kojega se Isus borio cijelim svojim srcem. Oni koji opravdavaju bilo koje zlo u svom životu, u bilo kojem ratu, u bilo kojoj situaciji, ne žive kršćanski i ne čine sebi ni svom narodu ni malo dobro. Opravdavanjem se zlo ne pobjeđuje, nego se samo upada u novo zlo i daje se povoda drugome koji čini zlo da se on ponovno uzvrati nekim zlom. Takvim djelovanjem nikada se ne može prekinuti začarani krug zla i mržnje u ovome svijetu, koje je opet u velikoj nevolji. Braćo i sestre, upravo Isus nam dao najjači primjer opraštanja svojim mrziteljima kad je molio umirući na križu: Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. U Evanđelju Isus nas uči kako se osloboditi teškoga tereta zla i mržnje. Praštajte i oprostit će vam se. Ljubite svoje neprijatelje, dobro činite svojim mrziteljima. Kako želite da ljudi vama čine, tako činite i vi njima, kaže nam Isus. Braćo i sestre, zbilje se isplati činiti dobro, čak i našim mrziteljima, jer samo kroz našu ljubav prema njima možemo ih potaknuti na obraćenje. Ljubav pobjeđuje ako umjesto nasiljem uzvraćamo dobrotom i milosrđem, te gledamo dalje od zadobivenih rana i pretrpljenih nepravdi. Tada dajemo svom protivniku priliku da osjeti Božju svetu prisutnost u svom srcu, priliku da osjeti prisutnost velikog patnika, Sina Božjega, Isusa Krista, priliku da priznaje da je učinio nešto protiv ljudskog dostojanstva, protiv Kristove zapovjedi ljubavi. Dajemo mu priliku i da se obrati, da se ponizno pokaje i da nas prihvati i da nas voli. Braćo i sestre, korizma je posebno vrijeme, vrijeme velikih Božjih milosti. Kad god ozbiljan, iskren vjernik kršćanin srcem moli i posti tijekom korizme, on svjesno prima Božje nadnaravne milosti kojima on može oprostiti svom bližnjemu koji ga je uvrijedio na bilo koji način. Braćo i sestre, i upravo opraštanjem uistinu nasljedujemo Isusa koji je milosrdan, milostiv, nježan i blag prema svima. Isus želi, kao i velika većina dobrih, običnih ljudi na ovome svijetu, da svi mi zajedno živimo, da živimo dobro i da živimo slobodno
i u miru. I da nam Otac Nebeski oprašta naše grijehe i da budemo spašeni. I upravo zbog toga nam Isus kaže u večerašnjem evanđelju: praštajte i oprostit će vam se. Amen.